Dobar dan, dobrodošli na tribinu u okviru Kulturnog centra Novog Sada, u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić i danas ću vam govoriti o jednoj iz tema iz oblasti evropskih integracija. Danas ću se baviti još jednom državom iz regiona Zapadnog Balkana koja je kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, to je Crna Gora, i ostaje nam još Bosna i Hercegovina za sljedeću tribinu, da zaokružimo taj deo sa državama kandidatima. Crna Gora, po čemu je karakteristično to evropsko putovanje Crne Gore, jeste da, kad kažemo, često u stvari čujemo da su Crna Gora i Srbija najviše odmakle od svih država kandidata u procesu pristupanja. Međutim, više se zapravo u toj rečenici misli da je Crna Gora ta koja je prva u toj, da kažemo, trci za članstvo. Srbija jeste odmah sljedeća u nizu država koje su ispunile određeni broj uslova do sada, ali prvenstveno se misli na Crnu Goru kao državu predvodnicu, odnosno mislilo se na godinama da je ona predvodnica, sve do ove posljednje političke krize tokom prošle godine koja je nastupila, koja za sada deluje da će malo da poremeti to uvreženo mišljenje, a i da će u određenoj meri da dodatno uspori put Crne Gore. Ali da kažemo, eto, do sada je ona bila prepoznata kao predvodnica sa Zapadnog Balkana. Zašto je predvodnica? Zato što je jedina otvorila sva poglavlja u tom predpristupnim pregovorima, ali o svemu tome i o celokupnom njenom evropskom putu dosadašnjem ćete čuti u toku današnje tribine. Dakle, Crna Gora, kao što znamo, je bila deo Savezne Republike Jugoslavije, zatim Državne zajednice Srbije i Crne Gore, tako da je taj proces pristupanja zapravo započela kao deo Državne zajednice Srbije i Crne Gore. I to 2003. godine, kada je na onom čuvenom Solonskom samitu data mogućnost, odnosno evropska perspektiva za države Zapadnog Balkana, među kojima je bila i Državna zajednica Srbije i Crna Gora. 2004. godine je bilo jasno da ta zajednica nije funkcionalna u mnogim oblastima, posebno u onim oblastima koje su važne za pregovore o tada samo sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, a to su carina i trgovine. Dakle, postojale su određena carinska i trgovinska ograničenja i barijere između dve države članice Državne zajednice, tako da je Evropska unija tada došla na ideju da pregovore o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju sa ovom državnom zajednicom vodi paralelno na dva koloseka. Dakle, to je nešto što je ona izumela upravo za slučaj Državne zajednice Srbije i Crne Gore. To je tako trajalo tokom 2005. godine, kada je Državna zajednica, odnosno Srbije i Crne Gore, su zvanično napravile taj prvi korak u procesu evropskih integracija. Najprije su dobile pozitivnu studiju izvodljivosti, a potom je u novembru 2005. godine započeli su formalni pregovori o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Ubrzo zatim je desilo se čuveni referendum, dakle u maju 2006. godine, kada su se građani Crne Gore izjasnili da žele da napuste Državnu zajednicu i sa 55,5% glasova njenih građana Crna Gora je dakle postala nezavisna država, Državna zajednica je prestala da postoji. Šta se dešavalo po pitanju narednih koraka u evropskim integracijama? Srbija je nastavila svoje postojeće pregovore o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, dok su odvojeni pregovori pokrenuti, znači iz početka, sa Crnom Gorom u septembru 2006. godine. Neposredno nakon referenduma i isticanja nezavisnosti i vlada i Skupština Crne Gore istakle su da su evropski i evroatlantski integracioni procesi ono što će biti prioritet njihovih budućih delovanja. Oni su to u praksi i potvrdili. Prvenstveno, kad se kaže evroatlantski integracioni procesi, ona je postala članica NATO u međuvremenu. Dakle, otvorila je sve pregovore, sva poglavlja, i postale članice, dakle, dosledno sprovodi tu svoju politiku definisanu odmah nakon sticanja nezavisnosti. Pune diplomatske odnosi između Evropske unije i Crne Gore su uspostavljeni juna 2006. godine, kao i diplomatski odnosi sa svakom pojedinačnom državom članicom, između Crne Gore i svake pojedinačne države članice. Iako je bilo dogovoreno da Srbija ostane pravni sledbenik prethodne državne zajednice, Crna Gora je otvoreno izjavila da će poštovati sve međunarodne obaveze i sporazume preuzete dok je bila deo državne zajednice Srbije i Crne Gore. Pa tako, 15. oktobra 2007. godine Crna Gora je potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, to je onaj prvi korak u procesu pristupanja, kao i privremeni sporazum o trgovini i pitanjima vezanim za trgovinu. Ovaj drugi sporazum je prvi stupio na snagu, dakle odmah januara 2008. godine, dok je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju stupio na snagu nešto kasnije, 1. maja 2010. godine. Dakle, potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Crna Gora je formalno pristala na pridruživanje Evropskoj uniji i formalno započela svoj proces pristupanja. Ona je sljedeće godine, dakle 2008. godine, sledeće godine nakon potpisivanja sporazuma, podnela zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. Komisija je dve godine kasnije, 2010. dala pozitivno mišljenje o zahtevu Crne Gore i tada je identifikovala 7 ključnih prioriteta koje bi trebalo rešiti da bi pregovori počeli, a Savet ministara je 2010. godine takođe dodelio Crnoj Gori status kandidata. U decembru 2011. godine Savet je pokrenuo proces pristupanja tako što je zakazao otvaranje pristupnih pregovora za juni 2012. godine. Čini vam se da ova dinamika potpisivanja sporazuma i otvaranja pregovora je nešto brže išla u slučaju Crne Gore nego u slučaju nekih drugih država koje smo imali prilike da obradimo i zapravo ne čini vam se, to je zaista tako. Crna Gora nije bila opterećena bilateralnim sporovima, tako da je mogla nešto lakše da prođe kroz taj formalni deo potpisivanja sporazuma, otvaranja pregovora i samog tih nekih važnih koraka u procesu pristupanja. Pregovori su, kažem, kako su i najavljeni, započeli baš juna 2012. godine. Decembra iste godine je održana pristupna konferencija na kojoj je otvoreno prvo poglavlje koje je istovremeno i zatvoreno. To je poglavlje koje je privremeno zatvoreno. To je poglavlje koje se odnosi na nauku i istraživanje. Oni dobri poznavaoci prilika znaju da je i to poglavlje nauka i istraživanje jedno od 2 poglavlja koje je i Srbija otvorila i privremeno zatvorila. Dakle, to je poglavlje koje nema toliko kriterijuma i zato se privremeno zatvara odmah nakon otvaranja. Godinu dana kasnije su otvorena i poglavlja 23 i 24, koja se, znamo, odnose na vladavinu prava. U slučaju Crne Gore, dakle, nije važio princip da su ova poglavlja prva koja se otvaraju. Dakle, još uvijek nije to potpuno stupilo na snagu. Nešto kasnije je taj princip prihvaćen, da su ta poglavlja prva koja se otvaraju i poslednja koja se zatvaraju. Ali, ono što je interesantno, tek 5 godina nakon otvaranja prvog poglavlja je otvoreno ono čuveno poglavlje koje se odnosi na životnu sredinu. Dakle, ono poglavlje kome ja vrlo često posvećam dosta pažnje, s obzirom da je deo nekih mojih ranijih istraživanja. Dakle, poglavlje 27. Crna Gora je, znači, tek pred kraj svojih pregovora otvorila poglavlje 27. Nakon njega su ostala svega još 2 poglavlja koje su otvorene 2020. godine. Dakle, to nam dodatno ilustruje situaciju koliko je kompleksno to poglavlje, čak i u slučaju države Crne Gore, za koju kažemo vrlo često da je ekološka država. Dakle, čak i jedna ekološka država ima poteškoće sa ispunjavanjem uslova koje predviđa poglavlje 27. Dakle, nakon 8 godina odvijanja pristupnih pregovora, otvaranja poglavlja, otvorena su sva poglavlja, dakle, do kraja 2020. godine, od kojih su 3 privremeno zatvorena. Februara 2020. kao što znamo, došlo je do usvajanja nove revidirane metodologije proširenja. Dakle, komisija usvaja novu metodologiju proširenja, a zatim oktobra iste godine usvaja i ekonomski i investicioni plan za podršku i približavanje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Prema novoj revidiranoj metodologiji proširenja, ono što je novo jeste da se održavaju međuvladine konferencije sa svakom državom sa kojom se vode pregovori. Te međuvladine konferencije su važne da bi se omogućilo političko upravljanje procesom pristupanja i u slučaju Crne Gore imali smo tokom 2021. dve ovakve međuvladine konferencije koje su održane u junu i decembru 2021. godine. Kada je reč o ekonomskim odnosima između Crne Gore i Evropske unije, sa više od 610 miliona evra bespovratne pomoći od 2007. godine na ovamo, Evropska unija je najveći donator u Crnoj Gori i partner broj 1 u podršci razvoju i tekućim reformama. To nije iznenađenje jer je Evropska unija najveći donator i u ostalim državama regiona Zapadnog Balkana. Imamo nekih pomeranja poslednje 2-3 godine gde i neke druge države izbijaju trenutno na prvo mesto. Vidjet ćemo kasnije do kraja tribine koje su to države u slučaju Crne Gore, ali u većem broju slučajeva, u većem broju godina, dakle, Evropska unija je na prvom mestu onih koji investiraju u Crnu Goru. Ta dugogodišnja finansijska pomoć je utrošena na programe i projekte koji su podsticali razvoj i trebalo je da podstiču razvoj konkretne reforme. Da li je to zaista ostvareno, vidjet ćemo nešto kasnije. Istorija ovog ekonomskog partnerstva datira još iz 2001. godine, kada je Crna Gora bila članica državne zajednice i početci finansiranja ovih projekata počinju od KARCA, odnosno od programa pomoći zajednice za rekonstrukciju, razvoj i stabilizaciju. To je preteča IPA i IPA2, onih kasnijih finansijskih programa Evropske unije ka državama kandidatima. U 2006. godini je KARC zamenjen instrumentom za predpristupnu saradnju, poznatom IPA-om. IPA je trajala do 2013. godine, onda je usledila IPA-2 od 2013. do 2020. I konkretno IPA-2 je donela Crnoj Gori 270 miliona evra, a bila je fokusirana na ključne oblasti koje treba da olakšaju pripremu Crne Gore, ali i svake druge države koje spada u ovaj program, da je olakša buduće članstvo u Evropskoj uniji. Vlada Crne Gore, koju je predvodio DPS, odnosno Demokratska partija socijalista, 2013. godine je bila, odnosno Demokratska partija socijalista je bila na čelu vlade koja je 2013. godine otvorila poglavlja 23 i 24 i koja je usvojila onaj najvažniji dokument, antikorupcijni dokument, dakle strateški antikorupcijski dokument, strategija za borbu protiv korupcije. Ono što tadašnji premijer, a današnji predsjednik Milo Đukanović ipak nije učinio, nije bilo nikakvog realnog sprovođenja reformi. Dakle, pregovori su se odvijeli nekom dinamikom, a to je ono što je zajednički nedostatak za gotovo sve države i teritorije Zapadnog Balkana. Umesto toga da se reforme zaista isprovode, reforme su osmišljene na način kako bi se konsolidovao režim DPS-a i kako bi se osigurali glasovi glasača na sljedećim izborima. Sasvim nešto, kažem, što smo često viđali na teritoriji Zapadnog Balkana. Oni su zatim potvrdili svoju dominaciju, odnosno DPS je potvrdio svoju dominaciju, bio je profilisan kao proevropski i danas je profilisan kao proevropski i na izborima koji su održani 2016. godine, tada su pobedili prosrpski demokratski front, koaliciju opozicionih i prosrpskih partija. Zatim je 2018. godine Milo Đukanović izabran za predsjednika države u aprilu te godine i ono što je interesantno u vezi sa njim jeste da je poznat kao večiti predsjednik kako u zemlji, tako i u regionu. On je ostao na vlasti gotovo 3 decenije, još uvijek je na vlasti. Postoji šansa da će na sljedećim predsjedničkim izborima koji se održavaju vrlo uskoro ove godine ostati još na tom mestu. Dakle, mislim da nije došlo do završetka njegove vlasti. Tako da njegov režim je sve vreme, iako je on 3 decenije na vlasti, njegov režim je sve vreme legitimisan formalnim napretkom u procesu EU integracije. Dakle, zanemareno je ono što nije demokratsko, što nisu pozitivne tendencije, prosto data je podrška, odnosno vetar u leđa i takvom jednom režimu. To isto nije retkost, imali smo isto slučajeve u mnogim državama, posebno ovog regiona, da se takve stvari, nažalost, dešavaju. Ipak, ta vlada koja je napravljena nakon izbora 2016. godine, kad kažem da je DPS odneo relativno ubedljivu pobedu, nije nastavila sa reformama. Dakle, nije čak ni formalno nastavila sa reformama. Ona je zapravo preduzela mnogo koraka koji su monopolizovali javne resurse, ograničili slobodu izražavanja, zatim slobodu medija, povećali političku kontrolu nad nezavisnim institucijama i to su bili samo neki od razloga da na sljedećim izborima, parlamentarnim izborima održanim avgusta 2020. godine, dođe do promene odnosa snaga u crnogorskom parlamentu, pa je vladu formirao kandidat koji je dolazio iz koalicije za budućnost Crne Gore, gospodin Zdravko Krivokapić, a DPS je u tom trenutku posle 3 decenije otišao u opoziciju. Kažem, DPS je otišao u opoziciju, ali ostaje predsjednik ipak iz te partije, tako da to i danas pravi dosta problema. Vidjet ćemo, kažem, do kraja tribine da su najaktualni problemi upravo vezani sa tom lošom kohabitacijom ovih dveju političkih opcija u Crnoj Gori. Dakle, vidjeli smo da je Crna Gora 2010. godine postala kandidat za članstvo. Njeni pregovori sa Briselom su trajali, odnosno počeli su 2012. traju i danas. Poslednjih nekoliko godina se intenzivno govori o tome da je Crna Gora vodeći kandidat za članstvo. Međutim, uglavnom zbog unutrašnje dinamike koja se odnosi na nedostatke u vezi sa vladavinom prava, to je sa jedne strane, sa strane države, odnosno Crne Gore u ovom slučaju. S druge strane imamo onaj poznati zamor od proširenja i one čuvene probleme kroz koje sama Evropska unija prolazi, dakle stopiran proces daljeg proširenja i deluje da to članstvo nikad nije bilo dalje. U slučaju Crne Gore njeno pravosuđe je omeđeno korupcijom i organizovanim kriminalom i apsolutno odsustvo nezavisnosti je ono što je glavna karakteristika crnogorskog pravosuđa. Uprkos naporima vlade da godinama pokuša da reši ta strukturna pitanja, reforme, kao što sam malo pripomenula, se vrlo sporo odvijaju u slučaju Crne Gore. Zašto ovo govorim? Zato što u nekim ranijim slučajevima proširenja dešavalo se da države koje su kandidati za članstvo ne ispunjavaju sve uslove. Dakle, konkretno se misli na Grčku, Rumuniju i Bugarsku, ali da su te države primljene u Evropsku uniju uprkos neispunjavanju kriterijuma. Danas je, međutim, u Evropskoj uniji potpuno drugačije raspoloženje, pa se ne može, makar kako trenutno stoje odnos snaga, očekivati da će države biti primljene ukoliko ne ispunjavaju ove fundamentalne, odnosno suštinske uslove. Otprilike mesec dana nakon rata u Ukrajini, odnosno ruske invazije na Ukrajinu, može se kaže da je postojao entuzijazam, odnosno optimizam među Crnogorcima, da će taj rat ubrzati pridruživanje država Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Ono što je sprečilo te, da kažemo, iluzije, vrlo brzo je usledilo, a to je govor predsjednika Francuske Emanuela Makrona, koji je održan 9. maja prošle godine, u kome je on predložio stvaranje Evropske političke zajednice državama kandidatima za članstvo u Uniji. I to ovim državama šalje poruku da bi ovo moglo da bude samo jedna u nizu šargarepa koja se daje državama kandidatima, odnosno državama Zapadnog Balkana, kako bi se one držale dovoljno blizu, ali ipak ne unutar Unije. Još jedna stvar, široko je rasprostranjena sumnja među Crnogorcima da se njihova zemlja realno može pridružiti Evropskoj uniji u skorije vreme i to se utiče na ovu sliku opšteg, da kažem, nezadovoljstva, čak i među građanima Crne Gore. To se naravno ne vidi u rezultatima javnog mnjenja, jer oni i dalje imaju jednu od najviših nivoa podrške prema evropskim integracijama. Dakle, ona je relativno konstantna, oko 80%. To je brojka koja daleko premašuje procente u slučaju Srbije. Dakle, Srbija se vrti oko 50%, a Crna Gora se vrti oko 80%. Dakle, nije zanemarljiva razlika u tom, kažem, procentualnom poređenju. Ali šta je problem? Problem je... Ranije smo imali jasnu agendu EU, šta treba da se uradi, dakle mora da se uradi to i to da bi se postala, ako se želi u Evropsku uniju. U budući će za svaku vladu, kako u Crnoj Gori, tako i u svakoj državi, kandidatu iz Zapadnog Balkana, ali i ostalim državama kandidatima. Ja konkretno se bavim samo Zapadnim Balkanom zato što je to naš region i zato što je, mislim da je važno da se dubinski sagledaju te situacije u svim državama regiona. Ali očigledno je da članstvo neće uskoro stići. Kako motivisati, kako objasniti građanima da moraju da nastave, da ispunjavaju nešto, ako se zna da je članstvo na jako dalekom štapu. To je ono, kažem, što će biti problem svake buduće vlade u državama kandidatima. Da ne pričamo o tome da postoje još dodatne komplikacije u slučaju svake pojedinačne države, skoro svake pojedinačne države, konkretno u ovom slučaju mislim na Srbiju, da li zaista će i doći do tog članstva. Mislim na uslovljavanje vezano za Južnosrpsku pokrajinu, ali, kažem, i sama ova činjenica da ne može da se objasni, da ne mogu građani da prihvate zašto mora da se nastavi sa nečim ako to ne vodi članstvu. I nastavit će, čini mi se, da podiže nezadovoljstvo i da opada taj nivo podrške građana evropskim integracijama. U slučaju Srbije definitivno, u slučaju ostaje država, verovatno i u njihovom slučaju, ali kažem, oni imaju još dovoljno lufta da ta podrška je značajno iznad 50%, tako da, kažem, preživeće te njihove vlade gubitak ovih procenata u smislu podržavanja evropskog integracionog puta njihovih država. Od početka rata u Ukrajini više zvaničnika iz Evropske unije i regiona je davalo izjave da treba da se ubrza proces pridruživanja, odnosno pristupanja zemalja Zapadnog Balkana, tvrdeći da je osnova za to geopolitički interes. Međutim, čak i ti izgledi i te tvrdnje ostaju neizvesni. Dakle, to jeste vrlo često apostrofirano tokom protekle godine, ali je pitanje šta će se po tom pitanju dalje uraditi. Ipak, kao što sam pomenula već danas, sa nedostatkom bilateralnih sporova i potpunim spoljnopolitičkim usklađivanjem sa Evropskom unijom, Crna Gora mogla je da bude upravo ono mesto, najlakše mesto za početak gde ćemo da primenimo ovaj obnovljeni zamah proširenja nakon usvajanja nove metodologije, odnosno gde će Evropska unija da primeni taj, ako želi, novi zamah proširenja. Tome se svakako nadala i nova vlada u Podgorici. Glavno opravdanje koje je Abazovićeva jedinstvena reformska akcija ponudila za izglasavanje nepoverenja vladi Zdravka Krivokapića u februaru 2020. godine bilo je upravo to odugovlačenje procesa evropskih integracija. Dakle, formalno je vlada Zdravka Krivokapića pala iz tog razloga. Stvarni razlozi, ne bih zalazila u detalje stvarnih razloga, ali kažem, ovo je jedan od formalnih razloga zašto je vlada izglasalo nepoverenje. Evropska komisija, znamo da daje one godišnje izveštaje svake godine o stanju u državama kandidatima za članstvo i oktobra 2021. Evropska komisija je ocenila da je u pogledu ovih dvaju najvažnijih poglavlja 23 i 24 ostvaren zanemarljiv napredak. Dakle, da, to je u onom njihovom rečniku ograničen, da kažemo, ne zanemarljiv, nego ograničen napredak. I u poglavlju 23 i u poglavlju 24. Ova dva poglavlja su ključna, kao što znamo, za tempo čitavog procesa pristupanja Evropskoj uniji. Šta to znači? Znači da tek nakon što država kandidat dobije merila za zatvaranje ova dva poglavlja. Šta su to merila za zatvaranje? To je jedan niz kriterijuma koje treba da ispuni da bi se ta dva poglavlja zatvorila. A kada se ta dva poglavlja zatvore, onda mogu da se zatvaraju i ostala poglavlja. Dakle, pošto je Crna Gora otvorila već sva pregovaračka poglavlja, to znači da dalji proces evropskih integracija u njenom slučaju, odnosno pristupanja, zavisi od dobijanja ovih konkretnih završnih merila za poglavlja 23 i 24. Crna Gora, dakle, pregovara već 10 godina. Svi u zemlji, a posebno političari i zvaničnici, znaju koji su to zahtevi u oblastima 23 i 24, koja su to merila. U zavisnosti od političke volje, ali i političke stabilnosti koja je sada veći problem u slučaju Crne Gore, ti zahtevi bi se mogli relativno brzo ispuniti. Međutim, ono što je presudno jeste da Evropska komisija mora da definiše konkretna merila za zatvaranje poglavlja 23 i 24 u slučaju Crne Gore. Oni su očekivali da će se to desiti do kraja 2022. godine, međutim, to se, na njihovu žalost, nije dogodilo. Nakon ovog izveštaja iz 2021. koji je bio prilično nepovoljan po Crnu Goru, prošle godine u maju mesecu je objavljen takozvani non-paper dokument koji se odnosi samo na vladavinu prava, odnosno na poglavlja 23 i 24, i pokriva period od oktobra 2021. do maja 2022. I u njemu se navodi da je nešto počelo da se dešava u tim dvema oblastima, odnosno da je konačno intenziviran rad nakon dugo očekivane finalizacije i imenovanja administrativnih struktura u oblasti, nekih administrativnih struktura u oblasti vladavine prava. To je signal da Evropska unija ceni pozitivne pomake u ovoj oblasti, ali također ona i uočava nedostatke koji se prvenstveno odnose na rad Agencije za sprečavanje korupcije, odnosno borbu protiv korupcije, koja i dalje ima neke nedostatke u donošenju odluka. Ono što je činjenica jeste da je Crna Gora više napredovala u pogledu poglavlja 24 u odnosu na poglavlje 23. Razlog za to je što se poglavlje 24 oslanja, odnosno fokusira na spoljne faktore i aktere, kao što su organizovane grupe i kriminal. Za razliku od toga, poglavlje 23 je više, da kažemo, samo regulatorno, jer napredak u njemu jasno zavisi od institucija, izgradnje institucija, mehanizama i zakona koji ipak snažno zadiru u političke interese političkih partija. Dakle, a s obzirom da imamo, kažem, vrlo ozbiljnu političku krizu u Crnoj Gori, to je jedan od velikih problema. Gospođa Gordana Đurović je čuvena profesorka sa Fakulteta političkih nauka u Podgorici i Ekonomskog fakulteta u Podgorici, veliki stručnjak za evropske integracije u Crnoj Gori. Ona je povodom ovog non-paper dokumenta iz maja 2022. godine izjavila da je on mnogo bolji po Crnu Goru od prethodnog izveštaja iz oktobra 2021. Zato što govori o zapleni droge, o imenovanju tužilačkog saveta, o novom glavnom specijalnom tužiocu. Također i o činjenici, ono što se pominja u tom non-paperu jeste da je bivši predsjednik Vrhovnog suda Crne Gore uhapšen, odnosno uhapšena, pod optužbom za zloupotrebu službenog položaja i stvaranje kriminalne organizacije. Dakle, to je jedan od značajnih uspeha crnogorskog pravosuđa. Međutim, još se čeka na niz imenovanja u pravosuđu, uključujući članove Sudskog saveta, zatim stalnog Vrhovnog državnog tužioca i 3 sudija Ustavnog suda za koje je potrebna parlamentarna većina koja nikako ne može da se realizuje. Očekuje se da borba protiv organizovanog kriminala i korupcija ostanu vruće teme u javnosti, a o stepenu ispunjenosti u ovoj oblasti će na kraju, naravno, kao i uvek, se konačno reći imati Savet Evropske unije. Crna Gora je se nadala da će, kažem, do kraja 2022. da dobije onaj set kriterijuma, odnosno merila za zatvaranje poglavlja 23 i 24, zato što je cilj bio da se uklopi u agendu 2025, da do 2025. postane članica Evropske unije. Da se to dogodilo, dakle, da je Crna Gora dobila te kriterijume, odnosno ako ih brzinski dobije u prvoj trećini, odnosno u prvom kvartalu 2023. Postoji neki jasan plan crnogorskih zvaničnika, a to je da se do polovine 2023. zatvore klasteri 2 i 3, u drugoj polovini 2023. je klaster 5, u prvoj polovini 2024. klaster 4 i druga polovina 24. klasteri 1 i 6, odnosno 6 i 1, pošto se 1 poslednji zatvara. Konačno, tokom druge polovine 2024. trebalo bi da budu završeni pregovori u poglavljima 34 i 35. To su dva poglavlja koja formalno nisu postojala kada je Crna Gora počela svoje pregovore. Dakle, 2012. Oni su nastali kasnije. U slučaju Srbije su prvi put, dakle, broj poglavlja je 35, u slučaju Crne Gore je bilo 33 zvanično poglavlja. Dakle, istovremeno su naravno i moguća odstupanja od ovog plana, zato što nova metodologija ipak donosi neka nova pravila, a to je da se ne propisuje obaveza zatvaranja poglavlja u klasteru, da svako zatvoreno poglavlje može ponovo biti otvoreno. Dakle, to je ono što nas može odvesti u beskonačnost. U beskonačnost čekanja, otvaranja i zatvaranja i privremenog zatvaranja poglavlja. Ali to je, da kažem, u ovom trenutku neka druga tema, ne znamo kako će se odvijati budući pregovori. Dakle, postoji mogućnost da se to, tako kažem, oteže u beskonačnost, ali eto, možemo da se nadamo da u najboljem slučaju, mislim, Crna Gora se nada da u najboljem slučaju može da postane članica 2025. godine. Ali dolazimo do onoga što je ključni problem trenutno za Crnu Goru, jeste da to što Evropska unija razmišlja da obustavi pregovore sa njom, odnosno pregovarački proces, ukoliko ne uspostavi funkcionalne institucije. Takvi stavovi su se čuli vrlo intenzivno iz Brisela krajem prošle godine. Kakva je to kriza u kojoj se nalazi Crna Gora? To je zapravo jedna ozbiljna politička kriza od avgusta 2022. kada je pao kabinet Dritana Abazovića nakon što je on potpisao sporazum sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Nakon toga je formirana nova vladajuća većina koju predvodi prosrpski demokratski front uz podršku Abazovića, koji je za novog premijerskog kandidata predložio Miodraga Lekića, čuvenog diplomatu iz perioda Slobodana Miloševića. Predsjednik Milo Đukanović naravno je odbio da Lekiću da mandat za formiranje vlade uz obrazloženje da nije uveren da će njega podržati parlament. Vladajuća većina u Crnogorskoj skupštini je kao odgovor na ovaj konkretni korak Đukanovića usvojila novi zakon o ovlašćenjima predsjednika koji ih ograničava i primorava Đukanovića da mandat dodeli onom kandidatu koji ima jasnu podršku većine narodnih poslanika u Skupštini. Ovu krizu je dodatno pogoršao nefunkcionalni Ustavni sud, pošto poslanici mesecima nisu mogli da se dogovore o izboru novih sudija. Dakle, 3 sudija fale u Ustavnom sudu i Ustavni sud apsolutno ne funkcioniše. Pristalice opozicije, dakle pristalice DPS-a i predsjednika Đukanovića, održavaju masovne proteste svake nedelje, tražići povlačenje ovog zakona o predsjedniku i raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Od toga trenutno za sada nema ništa, ali ove proteste naravno podržava i predsjednik Đukanović. Nakon izbijanja najnovije političke krize dobili smo najnoviji izveštaj Evropske komisije o stanju u Crnoj Gori, o napretku Crne Gore, i u njemu se kaže da su nastavljene političke tenzije, polarizacija, odsustvo konstruktivnog angažmana između političkih partija i neuspeh u izgradnji konsenzusa o ključnim pitanjima od nacionalnog interesa, što je dovelo do toga da 2 vlade padnu na glasanju o poverenju. Tako da ovo je sumirana situacija u Crnoj Gori. Glavni pravosudni organi, kao što sam pomenula, uključujući Ustavni sud, rade u nekompletnom sastavu zbog nemogućnosti parlamenta da izabere nove članove. Sredinom septembra Ustavni sud nije mogao da ispuni svoju ulogu usled nepostojanja kvoruma, što je naravno pojačalo političku neizvesnost, a zaključivanje osnovnog sporazuma sa Srpskom pravoslavnom crkvom je uticalo na, da kažemo, pogoršanje, odnosno podiglo je još dodatno tenzije u crnogorskom društvu. Vlada i parlament Crne Gore nisu uspjeli da pokažu u praksi svoj angažman u pogledu reformske agende u vezi sa Evropskom unijom. Također su rad parlamenta obeležili bojkoti kako vladajuće većine, tako i opozicije, promene vlade, odnosno smena 2 uzastopna predsjednika vlade u tom procesu. I samim tim proces donošenja zakona je bio u velikoj meri pogođen. Kada je reč o reformi javne uprave, Crna Gora je umereno pripremljena. Jeste postignut ograničeni napredak, uključujući činjenicu da je usvojena strategija za reformu javne uprave od 22. do 26. godine, ali ono što je zajedničko također sa većinom država Zapadnog Balkana, odnosno sa gotovo svim državama, jeste da je neophodna politička volja za efikasnim rješavanjem pitanja u vezi sa zapošljavanjem zasnovanim na zaslugama, takozvani merit-based sistem, optimizacijom državne administracije i sprovođenje upravljačke odgovornosti. Kada je reč o pravosudnom sistemu, odnosno o pravosuđu, vidjeli smo da crnogorski sistem ispoljava ogromne nedostatke, pa to Evropska komisija kaže da je ona umereno pripremljena u oblasti pravosuđa, da je sprovođenje ključnih reformi, kao što smo vidjeli, i dalje u zastoju, da jesu određena imenovanja na visokom sudskom nivou obavljena, ali ova druga, uključujući Ustavni sud, kažem, još uvek su na čekanju. Također, u borbi protiv korupcije, koja je drugi element vladavine prava, Crna Gora jeste postigla određeni napredak. Stanje u prevenciji korupcije se dodatno poboljšalo, posebno kada se misli na rad Agencije za borbu protiv korupcije. Ono što je godinu dana pre toga bila ozbiljna zamerka, to je, da kažem, donekle otklonjeno, ali Crna Gora mora još uvek da poboljša svoje rezultate istraga, krivičnog gonjenja i pravosnažnih presuda u borbi protiv korupcije, posebno u borbi protiv korupcije na visokom nivou. U borbi protiv organizovanog kriminala, dakle u pogledu poglavlja 24, Crna Gora je također umereno pripremljena. Jeste napravljen registar stvarnog vlasništva, jesu uhapšene neke od ključnih ličnosti u organizovanim kriminalnim grupama, postignuta je još jedna evidencija o zapleni droge. Također, i broj pravosnažnih presuda u slučajevima organizovanog kriminala je u porastu. Ali, neophodno je ojačati sudsku evidenciju odluka o švercu duvana i pranju novca, korišćenju finansijskih istraga i kapacitetima za konfiskaciju prihoda stečenih kriminalom. Kada je reč o oblasti osnovnih prava i medijskih sloboda, Crna Gora je također umereno pripremljena i u toj oblasti. Što se tiče slobode izražavanja, također određeni nivo pripremljenosti. To znači da usvojeni su dodatni zakoni kojima se unapređuje položaj medijskih radnika, ali ono što je također važno, što znamo da je u slučaju Srbije jeste realizovano, to je da Crna Gora nije usvojila medijsku strategiju. Dakle, nema još uvek medijsku strategiju. Ono što se razlikuje kada uporedimo Srbiju i Crnu Goru, odnosno Crnu Goru i neke ostale države, jeste da je ona postala članica NATO alijanse 3. juna 2017. godine i postala je samim tim 29. članica alijanse. Međutim, taj proces pristupanja NATO alijansi nije bio lišen kontroverzi. Kako su to bile kontroverze? Upravo je članstvo u NATO bilo središte žestokih političkih debata u zemlji i čak je došlo i do anti-NATO protesta. To je pojačano dodatno pokušajima Rusije da sabotira ceo proces, zato što je Rusija odavno Crnu Goru posmatrala kao svoju zonu interesa. Tako da ono što je problem u Crnoj Gori jeste ono čuveno podeljeno javno mnjenje u smislu uvek je 51:49. Šta god da se dešava. Tako je bilo i za nezavisnost, tako je za sve najvažnije odluke. To ide do 55, ali to je opet zanemarljiva razlika u procentu. Dakle, vrlo je jasno podeljeno crnogorsko javno mnjenje po gotovo svim pitanjima. Dakle, pored ovog, da kažemo, atlantskog uticaja, odnosno članstva u NATO-u, imamo i uticaja Rusije koji danas je u značajnom opadanju u odnosu na ono kakav je bio pre 10-ak godina. Imamo i uticaj Kine. Dakle, region Zapadnog Balkana je nedavno postao važna regionalna komponenta kineske inicijative Pojas i Put. Sve zemlje Zapadnog Balkana, uključujući i sve zemlje učestvuju u toj 16+1 inicijativi, odnosno 17+1 inicijativi od kada je priključena Grčka 2019. Tu se nalaze Kina i države centralne, istočne i jugoistočne Evrope. E sad, zašto je to važno? Zato što su Srbija i Crna Gora zapravo glavne da kažemo, mete, uslovno rečeno, tih kineskih kredita i investicija u regionu. Kina je 2020. godine pretekla Evropsku uniju kao najveći investitor u Crnoj Gori. Pretekla je i Rusiju pre toga, koja je bila visoko pozicionirana. Ono što je najvažniji kineski projekat, infrastrukturni projekat u Crnoj Gori jeste izgradnja autoputa Bar-Boljare. Kažem, ostaje da se vidi u narednom periodu kako će se ta loša kohabitacija između pozicije i opozicije, odnosno između Demokratskog fronta kao partije koja formira ovu sada manjinsku vladu u crnogorskom parlamentu i DPS-a, odnosno Đukanovića, da li će on ostati, ako on ostane predsjednik, to će doneti mnogo novih problema i mislim da se politička situacija u Crnoj Gori neće skoro smiriti. Kažem, sve je na njima. Imali su tako dobru početnu prednost u odnosu na ostale države Zapadnog Balkana. Nisu bez razloga posmatrani liderom u tom procesu, nisu bez razloga jedini koji su otvorili sva poglavlja. Tako da mislim da ovo će u velikoj meri već je stopiralo, a mislim da će i u buduće značajno stopirati. Činjenica je da neće verovatno Crna Gora ući u Evropsku uniju ako bude do toga došlo bez ostalih država regiona, ali opet lepo je čuti da je vaša država lider u nekom procesu. Kažem, da je uslovno rečeno da kažemo da, možda danas već da kažemo da nije više lider, ali i dalje kad govorimo o integracijama kažemo da su Crna Gora i Srbija, znači sa jedne strane, kao one koje dobro napreduju, imamo ove koje malo slabije napreduju, ali mislim da će se u skorije vreme ta razlika među državama neutralisati, kako zbog toga što ne postoji politička volja na nivou Unije, tako zbog toga što mislim da ovi zajednički problemi i zajedničke aktivnosti u državama regiona su dodatni razlog, odnosno problemi u vezi sa vladavinom prava, također su oni dodatni razlog zašto one sporije napreduju u tom procesu. Hvala vam na pažnji. Sljedeći put, dakle, bavimo se Bosnom i Hercegovinom i njihovom kompleksnom situacijom i vrlo jedinstvenom u pogledu evropskih integracija.